Karcinom dojke ne pozne godine. Njegova pojavnost u mladih žena sve je veća, a naša najveća šansa u borbi protiv raka dojke je rano otkrivanje. Pomozite nam prikupiti sredstva za aparat za intraoperativno zračenje kojim bismo spriječili dugotrajno izlaganje zračenju i zamijenili ga jednokratnim. Pozivom na broj 060-919191 pružite priliku svima kojima je to potrebno. Podržite našu akciju, jer svaki vaš poziv učinit će razliku.